ne odgovara i žele micanje tog grba. Koje je njihovo objašnjenje, što su vam rekli, zašto taj simbol svrstavaju u svo drugo znakovlje koje se pripisuje simbolima NDH? Zašto takav suprotan stav? Znamo i kakav je u Hrvatskoj stav, ali zašto u Austriji? Pitali smo ih. Također, oni su rekli da je to povezano sa ustaškim režimom i da je se korišten za vrijeme nezavisne države Hrvatske i da je za njih to neprihvatljivo. A zašto se vi ne slažete s tim stavom ako znamo kako se nakon drugog svjetskog rata zapravo povezuje zastava s bijelim poljem i u Hrvatskoj, ne samo u Austriji, koje konotacije ima takav grb? Taj grb se upotrebljavao i prije NDH i za vrijeme NDH i poslije NDH. I danas se upotrebljava u Republici Hrvatskoj. I danas je na znaku Hrvatskog nogometnog saveza. Kupite pivo Karlovačko, ne znam koje, gdje na etiketama je prvo bijelo polje. I mi smo registrirali počasni Bleiburški vod u Austriji prije 2004. godine sa prvim bijelim poljem. Uopće nije bilo problema kod registracije, niti su kada do sad stvarali probleme u vezi toga. Ali zašto je problem da se zamijene i da bude prvo crveno polje i da se riješi taj problem na jednostavan način? Zato što mi nismo spremni mijenjati hrvatske povijesne grbove. Zašto bi pristali? Ja vjerujem da ćemo dokazati u ovom upravnom postupku da smo mi u pravu, a ne one. Pitam vas zato što ne samo u Austriji, nego i u Hrvatskoj je stav da se bijelo polje prvo povezuje s NDH. Znači, to je nešto tko to povezuje? Pa, i povjesničari, i evo, ali problem je što mi nemamo reguliran zakon, pa je tako kako je. Pa zato trebaju vlasti donijeti zakon. Mi očekujemo, i mi smo u više navrata imali sastanke u Ministarstvu vanjskih poslova počasni Bleiburški vod, gdje smo tražili da se po hitnoj proceduri napravi tekst sporazuma, međudržavnog sporazuma sa Republikom Austrijom oko obilježavanja grobišta i komemoracija i u Austriji i u Hrvatskoj. Rečeno je da će se raditi, da se radi, ali da sa austrijske strane nema baš velike volje da se to napravi. Mi tražimo da se napravi sporazum kao što je sa Italijom, sa Njemačkom, sa Austrijom, gdje bi se riješili svi ovi problemi i nedoumice stavile van javnog prostora i gdje bi se onda u miru mogli komemorirati. Ja se nadam, tako je i obećao nama na prošlo tjednom sastanku Ministarstva vanjskih poslova da se radi na tom sporazumu i da će se ponuditi Austriji da se usvoji. Ako nam možete objasniti, 1987. ako se ne varam, kad je postavljan spomenik, zašto je odabrano da bude prvo bijelo polje? Je li to onda, kako evo, možemo shvatiti austrijske vlasti, zato što se to povezivalo s NDK? Zašto nije bilo odmah? Zašto i onda nije smetalo? Pa ja sam bio zastupnik u Hrvatskom saboru 90. kad smo ispred sabornice dizali, spuštali jugoslavensku zastavu, i dizali smo hrvatsku zastavu sa prvim bijelim poljem. Bilo je nekih koji su za prvo crveno polje, za bijelo polje, kroz povijest je bilo jednih i drugih, tada je prevladalo da je bijelo polje prihvatljivo, a zašto 87. godine je stavljeno grb sa prvim bijelim poljem, to, nažalost, oni koji su to radili su već pokojni, ne možemo i pitati što je prevladalo da tako napravi. Tko je maknuo natpis na njemačkom? Mi smo na hrvatskom. Vi? Mi smo maknuli i mi ćemo staviti, zato što ćemo uskladiti njihove zahtjeve da su uskladi sa njemačkim u spomen palim Hrvatima svibanj 45. To je na njemačku. Piše i mi ćemo isto na hrvatsku staviti u spomen palim Hrvatima svibanj 1945. Je li bilo sporno što je pisalo hrvatskim vojnicima? Vjerojatno je. Zašto je pisalo hrvatskim vojnicima? Ne znam, ja sam prije dvije godine došao počasni Bleiburški vod, što je bilo prije i zašto je taj natpis stavljen. Prije toga je bilo i drugi natpis, mijenjan je nekoliko puta taj natpis. Ljudi koji su to radili vjerojatno su mislili da su u pravu i da je to ispravno. Evo, sad je došao. Mislite da je ispravno?